Dobar dan, danas smo u Hrvatskom saboru velikim okruglim stolom obilježili 10 godina od jedinog uspješnog narodnog referenduma u Hrvatskoj. To je važan dan za povijest hrvatske demokracije i tim referendumom je definicija koja je stajala dotada u Obiteljskom zakonu unesena u Ustav, definicije braka kao zajednice muškarca i žene, čime se spriječilo da se nedovoljnim legitimitetom mijenja važna društvena institucija. Iz niza razloga svi kasni narodni referendumi, pa i oni koji su prikupili dovoljan broj potpisa, pa i oni kojima je bilo priznato da su u skladu s Ustavom, su obarani poput zadnjeg tezom Ustavnog suda da građanima nije jasno pitanje. Poučci tog jedinog uspješnog referenduma tiču se itekako hrvatske demokracije i onemogućavanja konstantnog izražavanja direktno demokratski referendumske volje građana. Danas su sudjelovali predstavnici udruge U ime obitelji, gospođa Željka Markić, koja je bila inicijator i koja je provela taj jedini uspješni referendum, o pravnom aspektu, ali i pitanju referenduma u Hrvatskoj općenito govorio je profesor Podolnjak, a dr. Žižić je dao politološki osvrt kako na ono što se događalo prije 10 godina, tako i na stanje referenduma i demokracije u Hrvatskoj danas.